Dobrodošli u Biz Podcast, razgovore o idejama, projektima i ljudima koji stvaraju promjene. Za prvu epizodu nismo morali ići daleko. S nama je danas ovdje Mirela Marović-Omerzu, osnivačica Biz Košnice, jer upravo sjedimo u prostoru koji je ona osnovala i zašto uopće ovaj podcast i postoji. Bok Iva. Bok Mirela. Evo za početak, reci mi kako je nastala ideja o Biz Košnici? Ideja o Biz Košnici je nastala, rekla bih, iz moje osobne potrebe. Ja sam tražila neko mjesto gdje ću raditi, ali gdje neću biti sama. To je bilo vrijeme kad sam bila na porodiljnom kod kuće sa malim djetetom, jednostavno rastrgana između tih kućanskih obaveza i pokušavala sam nešto raditi. Jednostavno sam trebala neki prostor gdje mogu sresti odrasle ljude s kojima ću moći razgovarati i koji rade slične stvari kojima sam se ja bavila. Tako da tada jednostavno taj koncept coworkinga nije bio poznat uopće u Hrvatskoj i ja sam nekako došla na tu ideju, pa ajde da si stvorimo takav prostor. I to je, i tako je nekako sve krenulo. Otvorila sam prvu Biz Košnicu na Ilici, na Britancu. Odlično. Sjećaš li se tih prvih dana Biz Košnice? Da, sjećam se, to je bilo vrlo, vrlo emotivno, dinamično razdoblje. Nekako sam ja očekivala, kad smo to sad sve sredili, otvorili, ljudi će jednostavno početi dolaziti, to je neki javni, polujavni prostor. Međutim, trebalo je dosta PR-a, jednostavno educiranja javnosti da takav prostor postoji, da su svi dobrodošli. Međutim, kad je jednom krenulo, ljudi su počeli dolaziti, ostajati, počela se stvarati ta zajednica. Jako sam se vezala sa svim, sa tim prvim članovima, bila sam jako poznata i sa njihovim poslovima, tako da to je bilo jedno jako, jako lijepo razdoblje. Odlično, bitno da je sve krenulo kako si očekivala. Svaki početak je malo težak u startu, ali evo možeš li s nama podijeliti i što ti je bilo možda najteže u ovih 10 godina Biz Košnice? Bilo je različitih izazova, ali rekla bih da je baš bio težak period taj period lockdowna, odnosno kad je sve počelo s covidom, kad se doslovce u jednom tjednu su nestale sve rezervacije, a baš smo onako i bili popunjeni do kraja godine. Onda je došao i potres, tu je Biz Košnica dosta stradala, znači morali smo ostati doma. Bila sam totalno izgubljena i imala sam taj izazov kako sad te ljude zadržati, kako da smo si međusobna podrška, i onda smo tu počeli sa različitim tim virtualnim kavama, nekako smo se sami počeli navikavati na taj na novo normalno. Na novo, da, i to je baš bilo onako ključno, to mi ljudi znaju reći da im je to onako pomoglo. I onda kad smo mogli se opet vratiti, nekako smo vratili se na novo, staro. Bitno da evo sada to sve iza nas, a reci mi sada, možeš li izdvojiti nekoliko najljepših trenutaka koje vežeš uz Biz Košnicu? Pa meni, naravno to je jako, jako puno nekih lijepih situacija i tokom, to je i dosta dugi staž od više od 10 godina. Najviše me onako vesele te suradnje, kad doslovce vidim da su se povezali neki ljudi koji do jučer su bili potpuni stranci, kad vidim da oni razvijaju neke nove projekte zajedničke, dogodio se taj neki klik. Super su isto priče kad
organizirali smo hrpu evenata, znači sve od te neke idejice i onda na kraju event bude super uspjeh, dobro posjećen, sa jako dobrim feedbackom ljudi. I možda jako važna stvar su svi ti projekti koje smo realizirali u Biskošnici i znači jednostavno mogućnost da mogu realizirati različite projekte, od pomoći, poduzetnicima, početnicima, od toga da smo transformirali Biskošnicu u društveno poduzeće gdje stvarno pomažemo i nezaposlenima i ranjivim skupinama, gdje stvarno i brinemo se i o okolišu i o drugim okolinama. I sad taj relativno novi, ali nije tako unazad 2 godine, imamo naš Bizmakers studio. Na taj projekt sam posebno ponosna. Znači, u sferi te ekonomije dijeljenja opremili smo prostor koji je potpuno opremljen sa 3D printerima, laserskim graverima, hrpu različitih strojeva i alata koje ljudi jednostavno mogu doći koristiti za svoje projekte, izradu prototipa i gdje mi također u timu razvijamo različita custom rješenja. To je jedan onako lijepi nastavak ove Biskošnica priče. Eto, te početne tvoje ideje zaista nastale su velike stvari. A reci mi, gdje pronalaziš svoju svakodnevnu motivaciju, volju i želju da tu priču nastaviš graditi i dalje? Pa rekla bih da sam oduvijek bila jako svestrana, znatiželjna i uvijek mi je trebalo različita područja, različita igrališta gdje sam mogla realizirati svoje ideje. Tako da sam nekako sama sebi dala tu mogućnost kroz Biskošnicu, kroz tu platformu, a uvijek su me zanimali, znači i poduzetništvo i znači društveni projekti i kreativnost generalno, tako da u tome nalazim jednostavno motivaciju i kad vidim da je neki projekt na kraju donio neki dobar rezultat. Da. Eto. Možeš li sama podijeliti koje te sljedeće poglavlje čeka? Pa u poslovnom smislu, evo imam puno ideja i malih i velikih, možda jedna veća je također u smislu dijeljenja, veliki projekt co-living prostora. Znači co-living je nadogradnja coworkinga gdje osim prostora za rad ljudi dijele i prostor za življenje, za stanovanje. To je projekt koji razvijam u Opatiji. Tako da ćemo imati i nove lokacije. Znači sve u smislu te neke fleksibilnosti, prilagođavanja na okolnosti koje se dešavaju u svijetu. Znači budućnost rada je jako fleksibilna, tako da mislim da sa tim konceptima možemo im se približiti i ponuditi nešto novo u Hrvatskoj. Baš zvuči zanimljivo i primamljivo, vjerujem, svim digitalnim nomadima, freelancerima kojima ovakvi prostori puno zaista znače. Što za tebe znači uspjeh? Za mene uspjeh znači, možda u ovom poslovnom smislu, da stvarno imam prostor i mogućnost raditi stvari koje me vesele i da kroz te stvari, kroz te projekte činim nešto dobro za ljude oko mene, za zajednicu općenito. Mislim, to mi je. I stvarno smatram da to kroz Biskošnicu mogu. Definitivno. Odlično mjesto za realizaciju svih raznih kreativnih ideja. I evo za kraj, što bi ti poručila nekome tko ima ideju i tko bi htio nešto započeti? Evo, bilo to otvoriti možda firmu, obrt, stvoriti nešto kreativno, imaš li kakav savjet?
Pa ja bih rekla da stvarno kad nekome dođe takav nekakav impuls, poziv, da ga stvarno trebaju slijediti i znači ne previše razmišljati, ne previše planirati. Mislim, ja sam ekonomistica po struci, ali mislim da generalno poslovni planovi nisu dobri, nego više imati taj nekakav, ako je taj nekakav, slijedi taj unutarnji drive i krenut, a putem će se stvari odvit i onda će se generalno ta ideja oformiti. Znači to je ono, bez možda previše razmišljanja krenut. Evo, hvala ti što si dala i savjet za kraj i što si s nama podijelila ovu svoju zanimljivu poduzetničku priču. Hvala vam što ste slušali prvu epizodu Biz podcasta. Ako vam se svidjela ova priča, zapratite podcast jer u sljedećim epizodama razgovaramo s drugim ljudima koji stvaraju projekte, ideje i promjene.